Gospodin Birač, izvolite. Dobar dan svima, hvala vam. Evo, zapravo jako mi je drago da sam ovdje, da mogu neka pitanja postaviti u ovom domu. Dva su pitanja upućena županici. Prvo se tiče zapravo nedavne vijesti ugradnje, odnosno najave ugradnji dizala u ekonomskoj turističkoj srednjoj školi. Posao je dobila firma zapravo vijećnika gradskog vijeća u HDZ-ovoj većini, Gipsmont. Meni je to zapravo nevjerojatno, neću ići tako daleko pa govoriti da je to sukob interesa, da je to uvijek rastezljiva riječ, rastezljiv pojam. Međutim, vjerujem da se radi zapravo o jednoj verziji klijentelizma, kada vijećnik stranke koja je na vlasti dobiva posao za županije koja je na vlasti. Znači, moje pitanje je prvo, vidite li vi išta sporno u tome? Odnosno, pročitali smo da se sprema i drugi projekt u gimnaziji. I također volio bih da mi kažete jesam li u krivu ili u pravu, hoće li posao dobiti firma čiji vlasnik ima barem jedno sljedeće četiri osobine, a to je da je donator HDZ-a, da je gradski vijećnik HDZ-a, da je županijski vijećnik HDZ-a ili da je sam i član HDZ-a. Drugo pitanje se veže na dom za starije osobe. Naime, ja sam intervenirao, mislim, i u predizbornoj kampanji u jedan dio netransparentnosti upravnog vijeća i samog doma za starije, koje se prvenstveno odnosilo na slučaj člana upravnog vijeća, predstavnika korisnika, gospodina Bučara, koji je preminuo u 10. mjesecu prošle godine. I pohvalio bih ovim putem, evo, dom za starije i upravno vijeće da je tek, mislim, prije 5 dana izmijenilo i stavilo gospođu Zabojsku, odnosno novog člana. Moje pitanje je, pošto sam se ranije zalagao, još mislim 2019. da je Karlovcu preko potreban još jedan dom za starije, da ne bude, zadnjih 30 godina, 34-5, nije izgrađen. I drago mi je da je tu ideju čak i preuzela stranka umirovljenika koja je postavila to kao glavni zahtjev za ulaskom u gradsko vijeće. Budući da je dom za starije u ingerenciji županije, interesira me planira li županija išta sa gradom vezano napraviti za možda novi dom za starije. Po mom, jednom od mojih prijedloga, da ta lokacija bude recimo tamo gdje je sada bivša vojarna Lušić, kako bi se potencijalno sa novim dječjim vrtićem spojio taj generacijski jaz, kao što to ima i drugim zemljama. Evo, hvala lijepo. Hvala lijepo. Ja sam djelomično zadovoljan odgovorom. Zapravo moje pitanje je bilo i političko. Dobio sam jedan administrativan odgovor, iako zapravo sam dobio politički odgovor. Prvi odgovor je bio politički, dakle, županija ne razmišlja i ne planira o domu za starije osobe. No, dakle, ostaje stanje, govorim o županiji, ne o obiteljskim domovima, status quo. Drugi odgovor je zapravo isto bio politički, to je da ovako stanje se također nastavlja, status quo. Ja sam razumio što ste vi rekli oko natječaja, oko javne nabave, oko ponude. Međutim, ne znam je li dobra politička poruka da članovi vladajuće stranke mogu dobiti takve natječaje. Za mene bi recimo pitanje koje, to nije protuzakonito naravno, ali ponavljam, radi se o političkoj poruci, o moralnoj poruci, da ako se javljaš na nekakav posao, nemoj biti član vladajuće stranke, ili nemoj biti donator te stranke, ili nemoj biti gradski vijećnik te stranke, nemoj biti potencijalno županijski vijećnik, ili se nemoj javljati na posao. Dakle, takvu nekakvu vrstu političkog i poduzetničkog bontona bih htio vidjeti u Karlovačkoj županiji. Ja sam svjestan, evo, završeno, da je to posljedica i političkih konstelacija, političkih snaga u županiji, koje se nadam da će se već s ovim sazivom mijenjati. Evo, hvala.